samo dvojicu igrača u obrambenom zidu, postavlja Rufaj sa brojem 2 u paragvajskom sastavu, odlični putač Arce. I evo krasne situacije, fantastičan skok Celsa Ayale i Paragvaj vodi već nakon 55 sekundi. Paragvaj vodi nakon 55 sekundi, to je najbrži pogodak ovoga svjetskog prvenstva i pogodak koji ulazi u skupinu najbržih uopće što su postignuti na svjetskim nogometnim priredbama. Olise. Opet dobra kombinacija, Babangida i dolazi iz drugog plana Wilson Oruma 1-1. 11. minuta, susreta Oruma 1-1. Krasna akcija Nigerijaca koji su se vratili jako rano u utakmicu, što je dobro za ovaj susret ovdje. Veli u drugom dijelu paragvajskim redovima. Cardozo je tu, tu je Benitez, otvoreni udarac prema vratima. Benitez je fantastičan strelac, evo ga. Benitez 2-1. 2-1, 14. minuta drugog dijela. Miguel Benitez, upozorio sam da je to prvi strelac kvalifikacija paragvajske momčadi. I najuglednija, Rufaj. Rohas je ispred njega, opasno poigravanje Rufaja. Cardozo nema zaleđa, Cardozo i evo kazne 3-1 i definitivno je sve jasno ovdje u Tuluzu. Paragvaj je u osmini finala svjetskog prvenstva, Cardozo konačno je naplatio sve one silne promašaje i prigode koje imao, nadmudrio je Rufaja